je klasični ledeni vjetar sa jagodama, bananama, kivijem, fantastičan kremasti kolač koji svi obožavamo, nije nikako čudo što nam je čokoladni ledeni vjetar također jedan od omiljenih kremastih kolača. Sličnog naziva, sličnog načina izrade, a opet dva različita kolača, zato što ovaj čokoladni naravno nije sa voćem. Napravit ćemo, znači, klasičnu beze koru, umutiti belanjke sa šećerom, sve to lijepo rasporediti preko velikog lima za pečenje, posušiti je. Skuhat ćemo naravno kremicu od žumanjaka i svih ostalih sastojaka, dodati u nju čokoladu. Napravit ćemo još jednu finu kremicu od slatkog vrhnja sa malim dodatkom naribane čokolade. Ma vidjet ćete sve u samom postupku izrade, dobit ćemo fantastični čokoladni ledeni vjetar. Bog svima, ja sam Sandra Gašporić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati, povjerenim receptima, na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Mi se idemo sada napraviti tu našu beze koru, znači treba nam ukupno 9 jaja, moramo razdvojiti bjelanjke i žumanjke. Znači pripremite si dvije posude, u jednu idu bjelanjci, u drugu idu žumanjci koje ćemo iskoristiti za kuhanje kreme. Odvojene bjelanjke sada miksamo u čvrsti snijeg. Znači miksat ćemo tako dugo dok ne postane potpuno onako pufasto i bijelo i tek onda ćemo polako dodavati šećer. Umućene bjelanjke polako krenemo sada dodavati šećer. Znači dobro smanjimo brzinu i dodajemo onako malo po malo. Sačekamo da mikser pokupi taj šećer, da se lijepo onako spoji, pa dodajemo i ostatak. I u ovom trenutku dodamo i ono bez čega nema dobri beze kora, pogotovo ne beze kora za ledeni vjetar, a to je ocat. Ja koristim jabučni ocat, jednu jušnu žlicu, možete naravno koristiti i alkoholni ocat ili možda vinski, koji je onako malo aromatičan. I izmiksamo dobro dok ne postane baš onako jedna fina čvrsta smjesa od bjelanjaka i šećera. Da smo dobro umutili snijeg od bjelanjaka, vidjet ćete kada postane upravo ovakav, znači nije potpuno čvrsto, nego se jednostavno ovako malo provlači. Idemo ga sada pripremiti za pečenje. Znači sav ovaj snijeg od bjelanjaka koji smo umutili, sada lijepo istresemo u veliki lim od pečnice, koji prethodno treba obložiti papirom za pečenje, a papir za pečenje svakako prije toga još dodatno nauljiti. Iako je papir za pečenje masni papir i ne bi se trebao zalijepiti i u biti se ne lijepi za one klasične biskvite kada pečemo, beze kora se zna zalijepiti čak i za masni papir, pa ga je dobro svakako nauljiti prije, jednostavno kako bismo puno lakše maknuli taj papir nakon pečenja, odnosno sušenja. Sada sve samo u ravnomjernom sloju rasporedimo preko cijele površine. Sada nam je ovo spremno za pečenje, znači potrudite se to poravnati što više i u biti da kako bi svuda bilo jednake debljine, naravno da bi nakon pečenja dobili lijepi ravnomjerni kolač. Pečnicu zagrijte na 150 stupnjeva, znači beze kore se više suše nego peku, znači na tih 150 stupnjeva bit će dovoljno sat i pol da ona postane fina, onako prskava kakva treba biti. Dok nam se kore za naš čokoladni ledeni vjetar peku, idemo pripremiti kremu, imamo sasvim dovoljno vremena da kremicu iskuhamo i nakon toga još ohladimo da bismo na kraju u nju mogli dodati maslac. Znači miješamo žumanjke koje smo prethodno razdvojili, dodajemo u prvom koraku šećer i vanilin šećer i prvo to spojimo mikserom dok ne postane onako svjetlo žuta masa. Sada su nam na redu i ostali sastojci, znači za kremu nam treba nešto brašna, nešto gustina i mlijeko, sve točne količine napisat ću vam dolje u opisu videa. Znači sada na izmjence u stvari dodajemo brašno, gustin i malo pomalo mlijeka. Ovu umučenu smjesu od žumanjaka i svih ovih ostalih sastojaka sada moramo skuhati, znači pripremite si jedan lonac za kuhanje, vatricu na najmanje, sve skupa izlijemo i naravno uz miješanje skuhamo. Krema će se prilično brzo skuhati zato što ima gustina u njoj, znači morate biti stalno pokraj nje, povremeno je promiješati kako se ne bi ulovilo za dno, kako ne bi zagorilo i kako se ne bi napravile grudice. S obzirom da je ovo krema od žumanjaka, kad se ona počne gusnuti, primijetit će se da se ona onako lagano zgruda. Meni se to uvijek dogodi sa kremama sa žumanjcima, s tim što ona, evo, kuhanjem, sve se to lijepo razradi i ona postane glatka. I čim se to dogodi, kad kremica postane ravnomjerno sjajna,
ona je gotova. Isključimo vatricu i sad za ovaj kolač vrijeme je da dodamo čokoladu. Radimo čokoladni ledeni vjetar. Znači 100 g čokolade za kuhanje natrgamo na manje komadiće kako bi se što prije otopila u ovako vruću kremu. I sada naravno uz miješanje to sve skupa otopimo. Kada nam se sva ta čokoladica fino otopila i kada smo dobili ovako jednu svijetlo smeđu kremicu, moramo to ohladiti. A prije će se ohladiti ako prebacimo ovako u nekakvu plastičnu posudu i naravno moramo promiješati svako malo kako se od gore ne bi stvorila ona korica. U prohlađenu kremicu sada je vrijeme da dodamo maslac koji smo prethodno dobro izradili mikserom kako bismo ga što lakše spojili sa kremom. Znači izrađeni maslac dodajemo nekako u 2 ili 3 navrata kako bismo što lakše ubiti spojili sa ovom kremom. Također u ovom receptu znači, možete koristiti i margarin, ali meni su kolači i kreme puno ukusniji kada je to maslac, a ne margarin, znači ovo ovisi o vama. Sve dobro izmiksamo kako bismo dobili onako svijetlu smeđu kremicu. Prije nego što krenemo završiti ovaj naš čokoladni ledeni vjetar, moramo napraviti još i drugu vrstu kremice, onu bijelu od slatkog vrhnja. Znači, slatko vrhnje ili vrhnje za šlag, 500 ml, stavimo u mikser i prvo ga miksamo dok ne postane onako potpuno čvrsto. Ako slučajno koristite već ono biljno vrhnje za šlag koje je zaslađeno, onda vam u ovom koraku neće trebati šećer, a ako koristite mliječno slatko vrhnje koje obično nije zaslađeno, onda će trebati dodati jedno 3 žlice šećera u prahu prilikom miksanja kako bi vrhnje postalo još onako ukusnije i naravno čvršće. Jedan mali dio ovog sad umiksanog šlaga odvojit ćemo ovako na stranu, to će nam trebati na kraju za premazivanje i ukrašavanje ovog našeg kolača. A ovaj veći dio sada ćemo još dodatno upotpuniti okusom i to naribanom čokoladom. Znači čokolada za kuhanje, naribana, dodamo unutra i lijepo ručno sve promišamo pa kako bismo dobili onaj stracciatella efekt. Pečenu beze koru, nakon što se ona rashladila, pažljivo izokrenemo, pažljivo maknemo onaj papir na kojem se ona pekla i izrežemo na 3 jednaka dijela kako bismo imali u biti 3 kore jednake veličine. Vrijeme je da sada spojimo ovaj naš ledeni vjetar, znači ove beze kore sa ovim kremicama koje smo pripremili. Znači jedan pladenj na kojem će se taj kolač moći i hladiti, na kojem ćemo ga na kraju krajeva i poslužiti. I pažljivo uzimamo koru po koru, znači jednu koricu. Jako je krhka, budite oprezni da vam se ne potrga dok ovo radite. I sada idemo sa 1/3 ove čokoladne kremice. Znači kremu podijeliti na 3 jednaka dijela i rasporediti preko cijele površine ove male korice. Znači ove kremice nema onako baš jako puno kao ne znam kremšnitama ili tako nekom kremastom kolaču. Ako ste ikad radili onaj klasični ledeni vjetar, onda znate da i u njemu isto tako nema previše kreme, da moramo ovako lijepo štedljivo to razmazati ravnomjerno preko cijele površine, jer ovaj nije kolač u kojem mora biti jako debeli sloj kreme, zato što kremu slažemo u čak 3 sloja. Ova beze kora od kreme će isto tako onako fino malo popustiti, pa ćete na kraju imati osjećaj da jedete samu kremu, znači ništa se ne brinite. I sada preko ove čokoladne kremice stavljamo ovu našu stracciatella kremicu. Znači vrhnje za šlag koje smo umutili i koje smo dodali naribanu čokoladu. I isto tako pažljivo lijepo razmažemo preko ove kremice. Bitan je također ovaj redoslijed razmazivanja krema. Znači radimo s razlogom ovako prvo ovu smeđu čokoladnu kremu, pa onda ovu od šlaga. Zato što je ova kremica od šlaga onako nježnija, prozračnija i mekša po svojoj strukturi, pa će se i kolač u konačnici lakše rezati kad složimo ovim redoslijedom. Sada preko svega stavimo ovaj središnji dio kore, znači pazite samo da vam bude znači od ruba do ruba. Lagano samo dlanovima pritisnemo kako bi se kora što više onako priljubila za kremicu, opet nemojte prejako da ne bi sve iscurilo, znači tek ovako jedan mali dodir. I sada nastavljamo znači filati kao što smo i do sada, smeđa krema, bijela krema. I na kraju svega, kada smo stavili treću koru i premazali prvo sa smeđom pa sa stracciatella kremom, stavimo onaj odvojeni dio šlaga i lijepo ga premažemo od gore. Naravno, ako vi želite, mogli se odvojiti malkice više tog šlaga, pa biste onda imali i za premazati cijeli kolač svuda okolo, pa biste onda dobili nešto kao nekakvu tortu. Ja u pravilu ne volim premazivati uopće torte okolo, više volim ovaj, ajmo reći, rustikalni izgled, tako da se lijepo vide svi ti slojevi sa strane. Šlag naravno od gore lijepo poravnamo.
pogotovo ako ga mislite još ukrašavati na neki način. Znači, ovo vam je kolač idealan za različite prilike, znači za rođendane. Ako trebate, pa ćete ga onda naravno tako prigodno i ukrasiti. Možete ga napraviti za Uskrs kao predivan kremasti kolač i dio uskršnjeg blagoslovnog stola. Moguće je naravno i za Božić, ako ćete ga možda raditi za Božić, za koju god priliku. I upravo u ovisnosti od te prilike, lijepo se poigrajte sa dekoracijom. Možete gore staviti, evo recimo ako je Uskrs nekakve čokoladna jajca, onako nekakva mala, bombončiće šarene, ako recimo radite kolač za djecu, što šarenije to bolje. Ma, samo nebo vam je granica i vaša mašta naravno. Možete zagladiti potpuno i ne morate, znači apsolutno sve je na vama dalje, što se ukrašavanja tiče. U jednom sam sigurna, ovo je fenomenalan kremasti kolač koji sada, da bismo ga uopće mogli kušati, mora na hlađanje. Mora ostajati najmanje 3 do 4 sata u hladnjaku. Idealno bi bilo da ovo recimo napravite kasnije popodne na večer, pa da on lijepo stoji u hladnjaku do sljedećeg dana, onda se najljepše reže, znači kada se svi ovi slojevi onako lijepo prožmu. Dajte mu najmanje 3 sata, pa probajte ako ste nestrpljivi pa ćete vidjeti kako će ispasti. Sigurna sam da će vam biti fino, probajte ga naravno napraviti, pišite mi u komentarima kako vam je ispalo i da li vam se više sviđa ovaj čokoladni vjetar ili onaj klasični ledeni vjetar kakav smo već prije zajedno radili. U svakom slučaju, budite uz recipeci neki sljedeći put i dobar tek svima, vidimo se!